U Hrvatskoj će se 7. maja održati izbori na kojima će pripadnici nacionalnih manjina birati članove veća i predstavnike u jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Prisustvo predsjednika Srpskog narodnog veća Milorada Pupovca na svečanosti otvorenja Baranjske srpske kuće iskoristili smo kao priliku za razgovor o predstojećim manjinskim izborima i značaju za srpski narod. Dobar dan, gospodine Pupovac, i dobrodošli u Hroniku Slavonije, Baranje i Zapadnog Srema. Dobar dan. Zašto su važni izbori koji će se u Hrvatskoj održati 7. maja? Važni su zbog toga što se na taj dan biraju vijeća nacionalnih manjina, pa se onda biraju i vijeća srpske nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj. Općinska, gradska, županijska i tamo gdje nema potreban broj da bi se birala vijeća, biraju se predstavnici. Vijeća su nacionalna samouprava manjina u Hrvatskoj, u ovom slučaju vijeća su samouprava Srba u Hrvatskoj i zato je važno da ljudi izađu na te izbore, da potraže biračka mjesta, da prate informacije koje će se o tome širiti i da daju svoj glas i osnaže tu samoupravu koja je važna za sudjelovanje u društvenom, kulturnom, obrazovnom i svakom drugom životu u Hrvatskoj. Srpsko narodno veće, čiji ste vi predsjednik, nacionalno je koordinacijono telo veća srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj. Koliko tačno ima tih veća i kako funkcioniše ceo sistem? Odnosno, koja je najznačajnija uloga koja veća srpske nacionalne manjine imaju u Hrvatskoj? Pa tih veća će biti u preko gotovo 130 jedinica lokalne samouprave, dakle općina, gradova i županija. U jednom dijelu se moramo potruditi da organiziramo ljude da bi se vijeća oformila, ali za ovaj izborni ciklus to je oko 130 vijeća, koje će onda preko županijskih vijeća formirati novi saziv Skupštine i rukovodstva Srpskog narodnog vijeća. Oni po Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina imaju pravo sudjelovanja u općinskim vijećima i radu općinskih vijeća bez prava glasa, ali mogu sudjelovati u raspravama, mogu iznositi prijedloge, mogu komentirati neke prijedloge, mogu to činiti u gradskim skupštinama i mogu to činiti u županijskim skupštinama. Bilo usmenim putem, bilo pisanim putem. Svim stvarima koje se tiču života pripadnika nacionalnih manjina na tim područjima. Od ekonomskoga, infrastrukturnoga, obrazovnoga, kulturnoga. Dakle, sve ono što je važno za opstanak, za život, za uslove življenja pripadnika srpske manjine na tim područjima, općina, gradova i županija, to jeste u ovlastima tih vijeća. Čini se da bi taj uticaj i uloga mogli biti snažniji. Se može to popraviti malo? U čemu je stvari reč? Pa, tamo gdje su Srbi u većini, kao što ima određen broj općina na području istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srema, ili na povratničkim područjima, tamo uloga vijeća može biti samo poticajna, eventualno korektivna. Ali tamo gdje ne postoji lokalna izvršna vlast ili gdje se ne sudjeluje u lokalnoj izvršnoj vlasti, a pogotovo gdje nema ni vijećnika u općini, općinskom vijeću ili gradskom vijeću ili županijskoj skupštini, uloga vijeća bi doista morala biti mnogo, mnogo važnija nego što je to slučaj bio do sada. I tu ćemo morati poraditi na tome, jer je jedan ciklus bavljenja vijećima i edukacije vijeća, što se trebaju raditi, prošao. Ljudi su očito malo posustali, ali zato će ovi izbori donijeti nove sazive i novi sastav vijeća, koji će biti podmlađen, u kojem će biti i ljudi koji će imati više snage i više motiva da rade te poslove. I s druge strane, bit će više žena, bit će više različitih grupacija koje će svojim pluralizmom poticati jedni druge na
to što je njihova zadaća i njihova uloga. A ponekad im nije bilo ni jednostavno zato što nisu imali ni potrebna sredstva, ni potreban prostor za rad i slično, ali to sada sa jačanjem naših institucija, sa jačanjem kapaciteta i izgradnjom kulturnih centara ili srpskih kuća u pojedinim sredinama, to više ne bi bio, trebao biti isprika ili izlika da se ne može, jer ima i sredstava, a ima i prostora, samo je sad potrebno da se pronađe adekvatan način rada. Ovo su u šesti po redu manjinski izbori, a raspisuju se svake 4 godine. Šta nam je pokazao prethodni period? Postoje li primjeri gdje su ova veća zaista imala presudni značaj po pitanju rešavanja nekih problema ili uključenosti Srba u društveni život? Koji su to konkretno slučajevi i u kojim delovima Hrvatske? Ono što smo proteklih godina zapravo posebno htjeli unaprijediti jeste koordinacija rada između vijeća, nevladinih organizacija, kao što je prosvjeta, kao što je privrednik, suradnja sa zajedničkim vijećem općina ovdje na ovom prostoru i suradnja sa manjim i novim organizacijama kao što je Srpski demokratski forum, kao što je sportsko rekreacijno društvo Srba u Hrvatskoj. I ta vrsta suradnje i koordinacije bila zapravo u prvome planu, bilo zbog ovih kulturnih centara koje se rade, bilo zbog analize stanja u obrazovanju i bilo zbog stanja infrastrukture komunalne i slično. Dakle, možda najznačajnija praktična stvar za ljude je bila u tome što ljudi koji su se prijavljivali na programe triju ministarstava, na primjer Ministarstvo poljoprivrede ili općine ili obrte, onda je pozitivno stajalište vijeća srpske nacionalne manjine na nekom području, kad je posredi neki komunalni projekt za općinu, ako je vijeće dalo suglasnost za to i predložilo, to je onda imalo mnogo više šanse da taj projekt prođe, da taj projekt dobije zeleno svjetlo i da se sredstva osigure. Pomenuli ste upravo koliko su značajna veća srpske nacionalne manjine. Ali isto tako postoje mjesta gdje imamo to pravo, ali ipak nemamo svoje kandidate. Zašto se to dešava? Pa postoji još barem 40 općina i gradova na području Republike Hrvatske gdje nismo uspjeli organizirati liste za ove izbore i bez obzira što smo postavili kao ciljeve da svugdje gdje zato postoje pretpostavke da svugdje tamo organiziramo liste, nismo to uspjeli. Povećali smo broj lista u odnosu na prošle izbore, rekao sam sad ih imamo oko 130, ali kao što vidite, dakle, mogućnost je u gotovo 170, to su nešto više od 170 jedinica lokalne samouprave, općina, gradova i županija. I to ćemo nastojati napraviti u razdoblju, u ovom četverogodišnjem razdoblju, pripremiti te ljude dovoljno rano i dovoljno rano stvoriti pretpostavke da ljudi izađu na izbore. Možete li nam za kraj ocijeniti stanje unutar srpske zajednice i hrvatskog društva uopšte? Popis 2021. godine potvrdio je ono što negde smo i svi znali, da je mnogo manji broj stanovnika u ovoj državi, ali ono što je negde nama bitnije, Srba je sada 3,2%, što je smanjenje za više od 1% u ukupnom broju stanovnika. Koliko se to osjeti na terenu, na političkoj sceni, kako dalje, imali dovoljno mladih? To vas pre svega pitam iz perspektive da brojna prava Srba proističu upravo iz brojnosti. Na terenu se to osjeti zato što, nažalost, neka od naših naselja ostaju sa malim brojem stanovnika ili gotovo bez stanovnika. Na terenu se to osjeti zbog toga što značajan dio, posebno na povratničkim područjima, našeg stanovništva je starije. I onda se osjeti potreba da se posveti veća pažnja tim ljudima. Mi to radimo svojim programom Od vrata do vrata, gdje organiziramo prijevoz, ljude koji su na usluzi obavljanja prijevoza, bilo da trebaju otići do doktora, bilo da trebaju
otići, da treba za njih obaviti neku kupovinu ili da ih treba odvesti do trgovine u najbliže veće mjesto ili da treba obaviti neki administrativni posao. A ukoliko čujemo sa terena, bit će neophodno i da se podignu kapaciteti za domove za starije osobe i za njihov smještaj. Bilo na principu dnevnog boravka gdje mogu doći, provesti određeno vrijeme i istovremeno dobiti topli obrok, topli napitak i eventualno elementarnu medicinsku observaciju. Što se tiče mladih ljudi, mi se sa više strana podmlađujemo, koliko god to bilo teško da se mladi uključuju u politički rad, ali bilo to radimo preko političke akademije SNV-a, to radimo sa našim mlađim kolegama koje su organizirane unutar SDF-a i njihovim programskim aktivnostima, tako da što se toga tiče, tu imamo još dovoljno kapaciteta za nekoliko generacija koje će moći brinuti o našim institucijama i naravno brinuti o programima koje su neophodne za zajednicu. Preostaje nam samo za kraj ovog razgovora da pozovemo sve Srbe koji žive u Hrvatskoj da kao pripadnice najveće nacionalne manjine iskoriste svoje pravo i izađu na izbore 7. maja. To doista jesu izbori za vijeća našeg naroda i ja sve naše sunarodnjake i sunarodnjakinje pozivam da izađu taj dan i da daju svoj glas listama koje bi, na kojima su ljudi koji bi trebali služiti pripadnicima našeg naroda i narodu u cjelini. Hvala. Hvala i vama.